dolazi na isciljenje, dolazi na liječenje bioenergoterapijom. A tu može da se stvarno pokrije sve ili... S bioenergoterapijom u mojoj praksi do sada sam radio na svim bolestima koje moderna medicina poznaje. Dapače, radim i postoje bolesti za koje nema dijagnoze. Znači, ima bolest, medicinska nauka, medicina nije se susrećala s njom ili je se i susrela, ali u rijetkom obliku i ne bavi se s njom, ili je došla neka nova bolest, pa svakodnevno se pojavljuju nove bolesti. S bioenergoterapijom se može raditi na svim dijagnozama, na svim vidovima bolesti, oboljenja, dapače, ako već malo prije smo govorili u drugim aspektima, kad nije na fizičkoj razini. Međutim, htio bih reći nešto što je jako važno i ja sam brojne intervjue imao i po televizijama i u emisijama radijskim, po novinama. Želio bih kazati da bolesti koje su nastale od energija, koje su na energetskoj razini, ne mogu se izliječiti ni sa čim drugim osim energijama. Isto tako bioterapeut, ja ili bilo koji drugi bioterapeut, ako je nešto vezano za fizičku razinu ili ovo, naše šanse su jako male. Znači, ne postoji savršen vid liječenja. Ja se nadam u bliskoj budućnosti, ja osobno sam zagovaratelj integrativne medicine. A što bi to bila integrativna medicina? Integrativna medicina bi bila da se integriraju svi vidovi medicine koji postoje na zemaljskoj kugli, koje suvremeni čovjek zna, da se na neki način implementiraju, ujedine i da se sa tim vidovima liječenja pokuša pomoći pacijentu. Jer mi jako dobro vidimo da postoje takozvane kronične bolesti. Kronična bolest se podrazumijeva za bolest koja se ne može izliječiti. Znači, neizlječiva je. Ali mi smo u bioenergoterapiji, govorim samo o bioenergoterapiji, bez ovih drugih vidova liječenja, pokazali da to baš i nije tako. Znači, izuzetan broj pacijenata sam izliječio od leukemije. Ona se smatra jednom od kroničnih bolesti. Znači, migrena, gangrena. Te bolesti jako rijetko se izliječe ako se liječi protokolima od službene medicine. Međutim, mi smo vrhunske rezultate postizali na tim bolestima. I ponavljam opet, nismo izliječili svakog jednog kojeg smo tretirali, ali smo izuzetno puno ljudi izliječili trajno od takvih bolesti. Šta to s tim govori? Znači, u suštini, kronična bolest u principu ne bi ni trebala postojati ako bi se uključili drugi vidovi liječenja. Poznato je da su ljudi gladovanjem izliječili rak. 40 dana, ja sam imao takve pacijente, dolazili su kod mene, sami su radili, gdje su to naučili, ja ne znam. Gladovali su i izliječili se. Bili su ljudi kod mene koji su izliječili od dijabetesa sa sirovom hranom. Bili su ljudi koji su homeopatskim lijekovima izliječeni. A isto tako normalno, svaki dan srećem ljude koji se liječe sa farmakološkim lijekovima. Svaki jedan vid medicine je dobar. Niti jedan nije stvoren bez da ga je Bog dopustio da se postavi na zemlji. Svaki je. A što ćemo mi s njim raditi? Isto kao sa tehnologijama, sa naukom. Možemo je koristiti za dobro za ljude, a isto tako možemo i koristiti protiv ljudi. Da li ćemo mi nešto koristiti za dobrobit našeg zdravlja ili ne, to je, sami možemo o tome odlučiti. Međutim, vrlo je važno da imaju ovakve situacije kao ova sada, da se mogu iznijeti i upoznati ljudi da postoji drugi vid liječenja. Ja, da nisam upoznao bioenergoterapiju, najvjerojatnije danas ne bi bio živ. Mene nije mogla izliječiti službena medicina. Tako da sam imao veliku sreću da sam se razbolio od bolesti koju nije mogla izliječiti službena medicina, ali je mogla bioenergoterapija i zahvaljujući toj bolesti ja vrlo brzo, tom vidu liječenja, ja sam vrlo brzo se vratio u formu i za toga sam još naravno igrao odbojku i bavio se biznisom i evo sada isciljenjima.